Dobrodošli u još jednu video lekciju. U ovoj kratkoj video lekciji vidjet ćemo šta su to kontinenti, a šta okeani. Površina planete i zemlje iznosi 510 miliona kilometara kvadratni i od toga kopno zauzima 29% njene površine, a 71% zemljene površine je pokriveno vodom. Najveći dio vode zapravo predstavljaju mora i okeani. A kada govorimo o kopnu, kopno se predstavlja u kontinentima. Kontinenti su zapravo velike koptane površine okružene morima ili okeanima. Postoji sedam kontinenta. To su Azija, Afrika, Sjeverna i Južna Amerika, Europa, Antarktik i Australija. Po površini najveći kontinent je Azija. Ona zauzima 30% površine kopna zemlje. Australija je najmanji kontinent i zauzima samo 6% kopna. Mi živimo na evropskom kontinentu. Kada govorimo o Antarktiku, onda kažemo da tamo nema stalno naseljenih stanovnika. Međutim, osim kopna, vidjeli smo da veliku površinu zemlje zauzimaju i okeani. Okeani su zapravo velike površine slane vode. Najveći i najdublji okean je Tihi okean ili Pacifik. On zauzima polovinu svjetskog mora. Iz toga razloga i zovemo ga velikim okeanom. Ostali okeani su Atlantski okean ili Atlantik i Indijski okean ili Indik.